bio sam tamo i sve sam vidio, djeco moja. Žicom sam krvavom ikonu svetu u mozak vlastiti urezao. Ne sjećanja radi, nit sačuvaj Bože sulude osvete. Jer ko bi poželio pamtiti prizor od smrti crnjeg, ustaškog stroja, monstruma što je s osmijehom paklenim nedužnu dječicu pjevajuć klao i nijemi vapaj što k nebu šalje ustaškom kamom preklano dijete. Nijesam bez razloga, djeco moja, ikonu ovu toliko dugo od ljudi krio. Nijesam je uzalud sav vijek ubogi krvavim košmarom predivnu mazio. I sad znam zašto je Gospod htio da ja jedini umaknem kletoj dušmanskoj kami. Tako sam blizu vječitog svjetla u onoj prokletoj jami bio. Tako sam blizu rajske staze svojim grešnim nogama gazio. Pa tu me, djeco, u toj bezdanki prikrivenu tami, jači od smrti, mržnje i bola, gledao blago anđeo sami. Šačica nedoklanih žudno je gledala gore, krvavim otvorom jame i svjetlom prelešćena. Slijepa da vidi hordu što je oštrila zube, spremna da nastavi hajku. Na jednom začuh lepet što krila anđela tvore i ne vidjeh ništa ljepše do tog božanstvenog trena. Preda mnom stajaše dijete koje je tražilo majku. Ne bješe ni naznake straha na njegovom prekrasnom licu, ni bola, ni očiju mračnih, ni krika što dušu lede. Nije znao za patnju, rane i krvavu žicu, samo je tražio onu koju toliko voli. A oko se njegovo držaše za jednu tanku žilicu, i znoj se smrtni skupljao po njegovom svetom licu i svjetlom sijahu njegove svetačke usne blijede, dok tiho šaptaše majci: ne brini, mamice mila, ništa me ne boli. Nestaše u tom trenu i žrtve i dželati, nesta i mraka i svjetla i zla što dobru prijeti. O, kakva mi radost dušu ispuni kada shvatih, svoju je prošeo ovaj prekrasni dječak sveti. I ništa više, djeco, ne može da me spriječi. Svakom će iskušenju duša da odoli, samo da Gospod jedno nikada ne dozvoli, da nikad ne presahnu sve svijete djetinje reči. Ne brini, mamice mila, ništa me ne boli.